Lijep pozdrav svima i dobrodošli još jednom na moj kanal Kuhajmo zajedno. Danas sam odlučio za vas napraviti jufke za pitu. Razlika između mog recepta i onih drugih recepata na YouTubeu koje ste gledali je o tome što vam ja želim detaljno objasniti kako se one rade, koji su male tajne i trikovi kako bi one sigurno uspjele iz prvoga puta. Na samom početku želim vam pokazati koje vam je brašno potrebno. Dakle, radi se o tome da je najbolje brašno po mom mišljenju, najbolje brašno tip 450. Ovaj stol je veličine 75 puta 120. Uvijek krenete od toga na kojem stolu ćete razvlačiti da bi znali koliko vam treba tijesta, da znate koliko vam treba brašna i drugih sastojaka. To znači da ću za ovaj recept ja koristiti 700 g brašna, 360 ml vode, jednako to znači 360 g, dobro je vagati sve sastojke. Ovdje imam 3 žlice ulja i ovdje imam 2 žlice, velike žlice octa. Na samom startu, prije nego što počnemo mijesiti, prvo ću brašno prosijati. Zašto prosijati? Iz razloga što iako se u mlinovima gdje se melje brašno obavezno, znam to iz vlastitog iskustva, sam bio u mlinu za brašno. Iako znam da se brašno sije u mlinu, vrlo je važno da se za ovako fina tijesta nikad ne nađe niti jedna mala mrvica u brašnu, jer će vam uništiti razvlačenje jufke. Dakle, na sito ćemo prvo prosijati svo brašno. Tako. Kad sam prosijao svo brašno, u njega ću postepeno dodavati vodu, ali prije toga ću staviti ulje unutra. Tako. I ocat. Tako. Nakon toga možemo početi dodavati vodu. Možete dodati 1/3, četvrtinu, trećinu vode i onda početi mijesiti brašno. Početi mijesiti tijesto i postepeno dodavati vodu. Što je još vrlo važno reći za ovu vodu, da to je obična voda, ali je mlaka. Evo, ne radi se sa hladnom vodom, nego se radi sa mlakom vodom. Dok mijesimo tijesto, evo, vrlo je važno reći da ja uvijek gledam da dok mijesimo tijesto uvijek kupimo sve ovo što ostane na rubovima od brašna, da uvijek kupimo da nam ne ostane na rubovima zaljepljeno brašno ili zaljepljeno tijesto koje bi se kasnije sušilo, palo u tijesto i napravilo nam štetu dok razvlačimo jufke. Ako se ovako lijepi tijesto za ruke, nemojte se ništa brinuti, samo dalje nastavite mijesiti tijesto i sve će se odvojiti od vaših ruku dok budete zamijesili glatko tijesto. Za ovaj postupak će vam trebati sigurnih 10 minuta miješanja intenzivnog, nemojte se bojati, upotrijebite snagu, upotrijebite svoju silu, svoju težinu i dobro zamjestite tijesto. Ovo je vrlo važan korak da tijesto bude vrlo glatko kada budemo ga zamjesili. Ja ću sad nastaviti mijestiti tijesto pa ću vam pokazati kako tijesto izgleda kada je gotovo. Evo je sada već nekih 10 minuta da mijesim ovo tijesto i primijetit ćete dok budete mijesili tijesto da se dogodilo puno toga, puno stanje je promijenilo ovo isto tijesto. Prvo je bilo jako ljepljivo, zatim je u jednom trenutku bilo jako suho kad ste potrošili svo brašno i sad nakon jedno 10 minuta mijesenja tijesta postalo je izuzetno mekano, glatko tijesto. Evo, to je to. To je tijesto kako vi želite imati. Dalje sljedeći korak je, kad smo zamijesili to glatko tijesto, dodati tek nekoliko kapi ulja u tu istu posudu koju ste mijesili, razmazati to ulje i staviti tijesto u to ulje. Ja ću ga malo namazati gore po vrhu, možete ga i ovako okrenuti, evo tako, vrlo malo ulja. I sada ću ga pokriti sa folijom, ovako,
Dakle, neću pokriti zdjelu, nego ću umotati tijesto u foliju. Evo ovako. Nakon sat vremena što bude stajalo tijesto, vidjet ćete da je tijesto potpuno drugačije, izuzetno elastično i zato što smo dodali ocat, sigurno vam neće pucati. Zato ako radite prvi puta ovako tijesto zapite, ako ste se odlučili, skupili hrabrost da radite sami ovo tijesto, ovo će vam jako olakšati jer uz pomoć octa vam sigurno neće pucati tijesto, a daljnji postupak ću vam pokazati nakon sat vremena kad bude ovo tijesto ostajalo i omekšalo. Dakle, kad je tijesto ostajalo sat vremena, skinut ćemo najprije foliju, izvaditi tijesto na površinu. Kad sam izvadio tijesto van, sad ćemo ga najprije podijeliti dva dijela. Kako je ovo okruglo, možemo jednostavno ovako otprilike podijeliti na dva dijela. Ne mora to biti točno u gram, jer on neće nikako utjecati na vašu količinu koju vam treba za razvlačenje. I sada ću svaki od ovih, baš se vidi, evo kako tijesto rastezljivo. Rastezljivo je iz razloga što smo stavili ocat. On će itekako pridonijeti tome da tijesto bude savršeno elastično. Dakle, rekli smo, sad ću ova dva tijesta premjesiti. Tako što ćemo ovo okrenuti, gornji dio okrenuti dole i tijesto prebacivati i razvući sav gluten iz tijesta kako bi bilo tijesto savršeno mekano, savršeno elastično. Na ovaj način rastežemo glutenske veze u tijestu i dobili ste savršeno elastično tijesto. Evo ga. To je to. Kad smo to premjesili, to tijesto, ovako, evo, vidi se točno kako je savršeno. Kad smo premjesili to tijesto, njega ću odložiti sa strane na jednu dasku, ovako, tako. Ovo ću drugo isto premjestiti, znači ovaj dio koji je bio gore u vrlo malo brašna uvaljamo i ovako prebacimo tijesto. Evo ga, to je to. Dobili smo savršeno glatko tijesto i te loptice ću odložiti sa strane na jednu dasku. I opet pokriti sa istom folijom i pustiti da stoji još 15 minuta. I sada onaj finalni najvažniji korak, razvlačenje tijesta. I sad, nakon što je ostajalo tijesto 15 minuta, stol ćemo najprije pobrašniti kako se tijesto ne bi lijepilo. I zatim ću staviti lopticu tijesta na stol i razvaljat ću ga na promjer nekih 30 cm. Ovako. Nema veze ako se malo stolnjak povlači, nema nikakve veze. Znači ovako. Tako. Evo sada kada smo izvaljali tijesto na promjer nekih 30-40 cm, sad ću ga obilno namazati uljem. Znači to je vrlo važno da ga svugdje jednako namažete uljem. A to ćemo uspjeti na način da sve ono što nismo sada namazali sa uljem, preklopit ćemo jufku kako bi bili sigurni da je svaki dio premazan, da je svaki dio mastan. Sada bi bili sigurni da je svaki dio premazan uljem, preklopit ćemo jufku ovako, tako, preklopiti jufku da bi bili sigurni da je sve namašćeno. I evo došlo je vrijeme sad za onaj, recimo, najteži dio posla, najgori dio posla, gdje se svi boje razvlačenja jufki. Zašto, kako, s koje strane da ne bi pukla. Ja ću vam pokazati kako ja to radim. Vrlo jednostavno, zavučite ruke ispod, ovako, krenete dlanove prema dole
i sa hrbatom od sredine počnemo razvlačiti juvku. Ovako. Tako. Znači prvo sam razvukao ovu sredinu sa hrbatima ovako. Radite oblik padobrana. Tako. Sa hrbatom. Evo. Znači ništa ne okrećete dlanove prema gore jer su prsti oštri, dovoljno su oštri da bi probili ovako fino tijesto. Dakle, cijelu ovu operaciju radimo isključivo sa nadlanicama, sa hrbatima i povlačimo tijesto ovako prema kraju. Prije 2 godine ja sam imao tešku nesreću, to neki znaju, neki ne znaju i od tada sam počeo raditi ovaj kanal jer sam djelomično ostao nepokretan, ne mogu nikako se osloniti na desnu nogu, pa ću ja to odraditi najbolje što mogu. Malo mi je neugodno da vidite da ne mogu baš lijepo hodati, ali evo ja ću na najbolji način pokušati vama pokazati kako se obilazi oko stola i kako se dalje razvlači juvka. Evo ovako. Iskoristio bih ovu priliku da vam se zahvalim svima što gledate i pratite moj kanal. Pozvao bih vas još jednom da se pretplatite, da mi date podršku u ovome što radim. Hvala vam svima i dobar tek.